Žene u Bosni i Hercegovini i dalje su manje zastupljene u vlasti na svim nivoima. I dok ih kolege političari na ovim pozicijama vide kao manje uspješne, u vojsci su žene potpuno ravnopravne, čak i u minskom polju. Nimalo ne posustajem iza muškaraca, dajem odlično dobre rezultate isto kao i oni i ne vidi se uopće razlika. Što sam ja žensko, a oni muško, mi smo domineri. Mi smo još uvijek, onako, mogu reći, malo i konzervativna sredina u odnosu na ostatak svijeta, ali polako se to mijenja. Za razliku od minskog polja, žene na rukovodne pozicije teže dolaze. Iako je izborni zakon Bosne i Hercegovine propisao 40% učešća žena u izvršnim i zakonodavnim tijelima, to je mrtvo slovo na papiru. A možemo reći da su žene i dalje podzastupljene, uglavnom da je neki prosjek kada je u pitanju učešće žena u parlamentarnoj vladi, u parlamentima, nekih oko 20%. Skoro 20% žena je izabrano u parlament, međutim samo 5 žena je izabrano na poziciju načelnika opštine, što iznosi 3,5%. Naše društvo dugo vremena još uvijek nažalost baštini tradicionalne vrijednosti koja zna raspored uloga. Šta pripada muškarcima, šta pripada ženama. Žene u Bosni i Hercegovini teže dolaze do posla, manje su plaćene u odnosu na kolege na istim pozicijama. Svakodnevno doživljavaju različite vrste diskriminacije. Gdje smo imali predsjednike stranaka koji izjavljuju ovo je 2007. a ne 2027. Nije ovo još vrijeme za ravnopravnost. I dok ovakvi stavovi prema ženama postoje u politici i na ključnim mjestima odlučivanja, na deminerskom terenu svi su ravnopravni, a žene su dokazale da su sposobne obavljati i teške i opasne poslove.